Ja sam rekao jučer u Zadru nakon predstavljanja naših kandidata u 9. izbornoj jedinici da će se vlada HDZ-a koju ću ja predvoditi postaviti vrlo principijelno, vrlo čvrsto. Već sam kao zastupnik u Europskom parlamentu pokrenuo inicijativu prije više od 2 godine da Srbija izmijeni sporni zakon, da bude transparentno u komunikaciji onih optužnica koje su nevjerojatno biti zaostale iz vremena vojnog prijateljstva bivše JNA. To je za Hrvatsku kao članicu Europske unije nedopustivo, zadržat ćemo našu poziciju kao zemlje koja je dugo radila na tome da postane članica EU i NATO-a. Srbija, ako kani ići u tom smjeru, mora pokazati poštovanje prema Hrvatskoj, izbjegavati provokacije, izbjegavati kreiranje tenzija u međusobnim odnosima. Mislim da imamo puno mehanizama na raspolaganju da zaštitimo naše nacionalne interese, sigurnost naših državljana. HDZ-ova vlada neće dopustiti da Srbija ima zakon koji njeni državni organi, njeno odvjetništvo, tužiteljstvo, njeni sudovi mogu goniti hrvatske državljane za kaznena djela počinjena na hrvatskom teritoriju protiv hrvatske države. To nije univerzalna jurisdikcija, ona je nešto drugo. Ovo je hibridna regionalna jurisdikcija, nepoznata u komparativnom međunarodnom pravu, je prepisan katalog mjera instituta Haškog suda i mi to nećemo zapustiti. Stoga pozivam Srbiju da smiri tenzije, da ne radi provokacije. Hrvatska je članica Unije NATO-a, ima bitno snažniji i bitno kvalitetniji međunarodni položaj. Naša je vlada, za razliku od SDP-ove koja nije napravila ništa u pregovaračkom procesu, uvrstila niz kriterija u poglavlje 23, premda se ovo pitanje može odnositi i na poglavlje 24 iz Europskog uhidbenog naloga i na poglavlje 31 koje se odnosi na vanjsku sigurnost i obrambenu politiku i dobrosusjedske odnose. Iskoristit ćemo mehanizme koji su nam na raspolaganju da ovo riješimo. Hrvatska je članica Europske unije. Pregovori se vode tako da je s jedne strane 28 članica, s druge strane je konkretno Srbija. Sve odluke donose se u konsenzusu. Mislim da se dovoljno jasno. Mislim da je osma izborna jedinica za HDZ uvijek bila kod ORA, jer mnogi vaši Što se mene tiče, ja sam kao 2 puta izabrani europski zastupnik, ali i kao saborski zastupnik, to možda ne znam, 7. izborna jedinica koja velikim dijelom je Primorsko-goranska županija, vrlo često fizički dolazi na razne prigode i u Rijeku i u Istru i u Primorsko-goransku županiju, to ću činiti i dalje. Mislim da je to važna izborna jedinica za HDZ. Za mene je ovo osobno novi početak, zbog toga naš slogan jest vjerodostojan, on je bio moj slogan u ovom europskom angažmanu, vjerodostojan za europsku Hrvatsku, to želim sada i sa HDZ-om. Mislim da imamo izuzetno kvalitetne kandidate, imamo 2, među ja bih rekao, najuspješnije ministra ovoj vladi, ministra Butkovića, ministra Klimana, koji su bili na prvim mjestima prošle godine, oni su ponovo na listi, imamo izvrsne rezultate turističke sezone. Ja imam jako dobre relacije sa svim kolegama u Istri i ovdje u Primorsko-goranskoj županiji i Rijeci. Smatram ih jednako važnim dijelom Hrvatske za HDZ kao bilo koji drugi dio Hrvatske i učinit ću maksimalan napor da naš rezultat ovdje bude izrazito kvalitetan i bolji nego do sada. Gospodin Božo Petrov danas stavio jedan Facebook status na kojem optužuje čelnika jednog od kandidata HDZ-a da je fizički nasrnuo na kandidata Mosta u Glini i traži najstrožu osudu od vas. Evo, ja sam to jutros pročitao, odmah sam se čuo sa čelnikom naše županijske organizacije u Sisačko-moslavačkoj županiji, zatražio sam ga da mi do 12 sati dostavi pismeno izvješće o tom incidentu. Ono što sam neformalno u ovom trenutku čuo, čini se da je riječ o privatnom sukobu bez ikakvih političkih konotacija. Meni je žao da je do toga uopće došlo, ispitat ćemo o čemu se radi, a ukoliko se pokaže da je naš član napravio nešto što je neprimjereno, nadležna tijela će pokrenuti odgovarajući stegovni postupak. Ispričavam se gospodinu koji je oštećen i ne bih želio da to eskalira u bilo kakvu razinu koja očito nema tu dimenziju, prije svega mislim na političku.